korist prodavati ispod tržišne cijene? A postoji razlog da se u nekim slučajevima može ići na zamrzavanje cijena ili kontrolu cijena. To je prvenstveno slučaj u situacijama kad postoje monopoli na tržištu ili kvazi monopoli na tržištu. U drugim situacijama je obično bolje pustiti tržište da regulira gdje će cijena biti, upravo da ne bi došlo do nestašice, odnosno da konkurencija može odraditi svoje u tržišnoj ekonomiji. Ovdje vidite da ima osnova za zamrznu cijene. Koje? Ako govorimo o plinu ili struji. Pa, čuli ste da vlada na neki način će utjecati i na cijene plina i na cijene električne energije da bi umanjila učinak rasta cijena na svjetskom tržištu na domaće tržište. Hvala. Hvala vam.